People, pozdrav. Kako je dan loš? Nisam se snimio nikakav vlog, ali snimit ću vam ovaj da vidite što ja radim. Snimit ću vam malo i to mjesto, jel da? Da vidite kako je. Vidite i to mjesto malo kako je. Malo, it's raining, malo kiša pada, ali kazat ću vam kasnije. Trenutačno radim omlet. Pazit ću sam malo. Vidite, ovo malo je zagorilo. Znate, ovo je čudo. Samo malo, preusko je sve. Još malo da se ta strana malo još ispeče. Napa nam je preglasna. Tu su jaja. E sad sam dodao sam vegete u jaja, naravno, malo pitulke. Dodao sam vegete u ovu jajima, smjesu za omlet. Zato je fašan i kruh. Idem to jesti, popit ću kavu. Poslije toga ću vam snimiti malo tour ovo mjesto. Još nisam kako se to mjesto zove, mislim znam, ali ne znam ga izgovoriti. Blizu je Zivol, da, Zivol je na primjer tu, a to mjesto je na primjer, evo tu je Zivol, tam je Amsterdam, a tu je to mjesto. Ali pokazat ću vam tour kako je to mjesto, pokazat ću vam tu trgovinu. Pokazat ću vam tu trgovinu najskuplju koja je u kampu. Mogu nazvati ovo mjesto kampa, ne mjesto za živjeti. Tako da... Što možete vidjeti da pijem omlet, ljudi? Odjeća je još malo oprana. Ovo sam ja spremio odjeću za put, naravno. Moja masa od cimera. Znači dobijete takvi krevet, dobijete. Bez posteljine, bez ičega, tu imate kao sink. Vodu imate samo ladnu. Vruću nemate. U sobi, naravno. Imate ogledalo, imate tu ormar. Neće da cimera djeti ormar. To mi je tako. Tu je. Sušim hlače rifle. Napokon su palila, sad ćemo se rifle usuši pa ćemo praviti to. Tu mi je odjeća koja je oprana, suši se, kao što vidite. Tu je od cimerica odjeća. Ok ljudi, idem vam pokazati tour sada tog mjesta gdje se nalazim. I vidjet ćete i trgovinu i sve. Zasete tura. I trezna se te tu sredljene. Znači ljudi, tamo vam je ta najskuplja trgovina, znači približit ću vam je, da vidite. Evo, ta bila vrata. Najskuplja vam je to trgovina, znate. Most expensive. Ne mogu baš ljudi snimati, ne mogu baš sve snimat, čovječe, ovo je...
ljudi gledaju, mislim, mega što gledaju, ali kašit. To je to mjesto, tu su vrata zatvorena, naravno. Sad ću vidjeti. Tu su vrata zatvorena, kao inače. Ne možete izaći, vidite. A i drugi ulaz zatvoren. Tako da, to je to, ljudi. To su te kućice. Vidite, u šumi smo, sama šuma, ljudi. Vidite, i sve su jednake kućice. Da bi. To su ti bicikli. S kojim idete na posao. Neki imaju auto, neko nema. A, to su mislim ti bicikli isto. Vidite kako je to su, ljudi. To ima slično nešto kampu. Ja ne znam što, kako da to nazovem. Kamp, valjda. To je kamp neki. Ovaj dio kućica je od druge agencije. Da. Mada su sve one iste, kao što vidite. Sve to isto, ljudi. Sve to isto sranje, sam drugo pakovanje. Ove, tu što je ljudi. Nećemo baš ljudi da snimamo. Aj, spustit ću. Idemo dalje, ljudi. Tamo je party neki, wow. Mi ne idemo na party, niti ću ići, mislim, u tim kućicama nikada ne. Košelite. Tu su neki auti. E, tu vam je ta recepcija, vidite. Vidite neki, opam brg se snima. Tu vam je neka recepcija, ljudi. Košelite. Tu vam je recepcija, a tu pitate sve što vas zanima. E, dosta su nepristojni, mogu vam reći prema vama. E, to je ta recepcija, ljudi. Vidite. Recepcija, ju. Tamo idete na posao, s njim ću vam. Tu kad idemo na posao, znači, ne možete izaći ni kroz vrata, ni jedna, zato što je sve zaključeno. Idete kroz ovu rampu, znači, izlazi s kampa, vam se to nalazi. Dobijete bicikli, idete, tu se ćemo pokazati. A djeca se igraju. Kajte, to je sada izlaz iz kampa, evo. Pod video nadzorom, jer. Idemo dalje, ljudi. Tu sam auti. I evo nas, ljudi, znači došli smo van te kampa, znači idete još ravno. Do nebaženog kombija. Ali idete skroz ravno. Sad ću vam pokazati još gdje je to. Ako imate auto, sretnik ste. Tako da vidjet ćete. Vidite koliko je to sad udaljeno, ljudi. Znači, mi smo usred šume, kao što vidite. Možda se malo mrda kamera previše, ali vruće mi je, u duksi sam, ako vidite. I u tim hlačama, u duksi sam. Uf, perem robu zato što se selim definitivno. I, znači, evo ljudi, tu je sada raskrižje. Možete ravno, lijevo, desno. Znači, ja kad idem raditi, znači, skrećem lijevo. Znači, izlaz iz kampa i biciklom idemo lijevo još. Znači, idete skroz ravno. I znači, iza ugla vam je most. Idete do sela tog. A na ovoj strani, znači desnoj, tu izlazite iz kampa jednog drugoga, dolazite do kampa timinga, tu gdje cura se ta vozi, kao što vidite. Znači ona kako se tu vozi, toliko još imate staze da bi došli do drugog kampa timinga. Izašli ste iz kampa, rano ne znam što se nalazi, izašli ste iz tog kampa. I onda još do grada morate ići autoputem, znači mi ne možemo nikako otići do grada zato što nemamo tu privilegiju, nemamo auto i imamo samo bicikle od agencije. Jel' tako? Znači, taj cijeli puš vam sad opet snimam. Tu si izlazite, znači od te rampe izađete, idete tak raditi, znači. Ko dođe u to mjesto raditi, eto. Znači, morate proći, vidite, sve šuma. Morate proći šumu cijelu, kad tam izađete na most, još je sve šuma. Nema ljude, nema nikoga.
tamo izađete, idete u kamp timing, znači drugi kamp, malo je bolji kamp mogu vam reći, mislim bolje, isto sranje, ali aj bolja je prilika za živjeti. I imate prteni put koji vodi znači do autoceste i treba dosta biciklom se voziti, a čak i autom se dosta voze do, mogu vam reći do ovoga, do autoceste. Izađete na autocestu i tek onda idete u Zivald grad. Ovo nije grad, ali mi spadamo pod Zivald grad, ili Zivol, kako god, ne znam što oni to govore, kako. U ovom kampu ne žive turisti, to vam je kamp napravljen, znači napravljen samo za radnike i nude agenciji da im radnici budu smješteni tu. Kamp ne znam koliko se mjesečno plaća. U ovim nekim autima ste možda vidjeli naziv agencija, tako da te su vam dobre agencije. Sad idemo opet istim putem, ulazimo u kamp. Desnu stranu vam neću snimati, ne da mi se snimati, jer ovaj razlog je isto je to sve sranje. Znači, tamo sad kad bi skrenio imate još samo te 6 kućica i sve prazno, vraćam se na svoje staro mjesto, tako da sada ušli smo ponovo u kamp kroz tu rampu. I idemo sada, to mi je recepcija, to su ti bicikli što vozimo za kamp, jel? Znači idemo sada ravno i idemo ravno i na svom sam kampu. A možemo ići lijevo, nećemo ići lijevo. Znači sada opet ulazimo u kampa, evo nas, vidite. To ste kući što neko, znači idete sad ravno, skroz, napravite krug, vraćate se skroz nazad tu, ali to je to, evo kao širite, ljudi. Nekom se sviđa, nekom ne, meni se uopće ne sviđa, ljudi. A vidite, to je ta neka rijeka, zabačena, a vidite. Jesus Christ, oh my god. Znači idete tamo ravno i... to mi je to. Ajdemo nazad sada. Idemo sad nazad prema kampu, to je kućici. Tu su vam brojevi na kućicama. Kao što vidite, numbers are on the houses. This is 118. We are going to number 14. 121. And that's my house. There's people, so this is my house. Unfortunately, well, yeah, it is. Number. Ulaz. Yeah, ovakim. I vratili smo se. Znači ljudi, to je cijeli kamp, pokazao sam trgovinu, nisam htio ići sve trgovine, ali vidite u čem sam obučen, vrućan je jako, rečem da uskim, no ne uskratimo. Ona trgovina što sam je malo zoomirao, to je najskuplja, to je jedina trgovina u tom cijelom kampu što mi imamo, i to vam je cijeli taj kamp kao što ste vidjeli gdje trenutno živim, preko te agencije koji su mi nam dali smještaj. Vi odlučite sami da li je mjesto ok, dobro. Za mene personalno, it's not good. Why? There's a lot of question about it, about itself, you know, and about that place. Znači on engleski, mjesto ko mjesto, dosadno je, nemate gdje izaći, nemate gdje prošetati, ste usred šume. Biciklom ne možete ići do grada. Znači jedini prijevozno sredstvo vam je auto. Taj put što sam pokazao kod rampe, znači od te moje kućice do te rampe svaki dan idem biciklom i kad skrenemo na taj put gdje sam pokazao lijevo, znači idemo još, znači još ima nekih 30 minuta vožnje do posla, eto. Tako da nije baš bajno kako se čini mjesto. U Delftu gdje sam živio prvi put kad sam došao na Nizozemsku, mislim, kad sam došao, bilo je 100 put bolje nek sad. Ovo mjesto je stvarno katastrofa i I really can't complain. It's not something that I'm complaining because I'm bored. I have all rights to complain about this place, you know, because it's not for living and especially it's not for people who are working and who needs to go out, who needs to see another place, you know, take a walk. Kill boringness, you know, i tako ljudi, tako da mi je jako vruće.
Jako mi je, jer sad najrađe skinu. I skinut ću se, ne? Ovaj, no, to je ljudi tako, ovaj, to je bilo sve, ovaj, nazvam se video s video. Sad trenutno ću da mi je sa nekaj ga nešto sam kuho, što sam pokazao da kuham, ovaj, tako da, budite mi pozdravljeni, sretni, nasmijani, budite bolji nego ja. I to je to. Volim vas, bom!